Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Zdrav grad, zdravog duha. Naša današnja gošća je liječnica i specijalistica javnog zdravstva u Zavodu za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije, Marija Mašanović. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i dobro vas našla. Evo, možemo reći, s obzirom na ovu cijelu situaciju oko pandemije COVID-19, javnozdravstveni problemi, nažalost, nisu stali. Nisu stali, ali i programi preventivni koji se provode isto tako nisu stali. Znači, najčešći javnozdravstveni problemi vezani uz oboljevanje, ljudi su vezani uz bolesti srca i krvnih žila i zloćudne bolesti. Ono o čemu ćemo danas malo popričati su prevencija i preventivne mjere koje se poduzima u sprječavanju, znači, i ranijem otkrivanju ovih zloćudnih bolesti. Koje su to mjere koje bi prve možda istaknuli vezano za ove zloćudne bolesti? Pa recimo, to su opće mjere koje počinju od svakog nas pojedinca, koji moramo, bez obzira što su ipak okolnosti u kojima danas razgovaramo, dakle, definitivno posebne, poduze neke mjere s kojima možemo pokušati zdravije živjeti. Dakle, ono što utječe najviše na naše zdravlje je stil života. Rizični čimbenici koji su povezani za ovo oboljevanje od ovih dvije najčešćih bolesti su zajednički, a to su u prvom redu znači povećana tjelesna težina, slaba tjelesna aktivnost, odnosno sjedalački način života, prehrana koja je neredovita, neuredna, nije nutritivno i energetski raznolika, konzumacije alkohola u pretjeranim količinama, pušenje i korištenje droga i stres koji je individualan uistinu za svakoga i nešto što je stres nekome, jednome, ne mora biti stres drugome. I to je ono što pokušavamo isto u ovim okolnostima, znači, pomoć ljudima kako se nositi stresom. Mi smo se danas odlučili pričati o zloćudnim bolestima zbog toga što postoje već duže vrijeme pokrenuti nacionalni programi vezano za ranije otkrivanje ovih bolesti. Tako je, 2006. zapravo ste započeli s tim nacionalnim programom. Do sad ih je četiri, a jedan je u reorganizaciji. Tako je. Znači, prvi je započeo nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke. On je započeo u listopadu 2006. godine i organiziran je za žene koje su u dobi od 50 do 69 godina, koje na svoje kućne adrese dobivaju poziv za mamografsko snimanje. U našoj županiji se to mamografsko snimanje događa u Općoj bolnici Dubrovnik, Domu zdravlja Korčula, Domu zdravlja Vela Luka i Domu zdravlja Metković. Tako da je to jedan vrlo elegantan način da žena koja već nije u nekakvom praćenju ili redovitim pregledima dobije poziv i ode u svoj termin koji je točno za nju prilagođen, obavi pregled i dobije informaciju o, znači, svom, znači, stanju snimljenih dojki. S koliko godina, recimo, određena osoba dobije upravo tako jedno pismo? Pa dakle, općenito, nacionalni program je namijenjen populaciji koja nema nikakvih simptoma bolesti. Jer moramo napomenuti da rak u početku, kao i većina bolesti, ali evo pričamo o raku, on ne dava nikakve simptome. Niti boli, niti radi neku poteškoću zbog čega bi čovjek posumnjao da možda ima neki problem sa organom na kojem se bolest razvija. Tako da populacije su najčešće odabrane prema dobi u kojoj se taj rak i najčešće otkriva. Za, evo, rak dojke smo rekli da je to dob od 50 do 69 godina, što ne znači da, naravno, u modernom ovom načinu života i općenito se rak razvija i u ranijoj dobi. Za rak debelog crijeva dob najčešćeg otkrivanja bolesti je od 50. do 74 godine života osoba. Za rak vrata maternice, koji je trenutno u reorganizaciji, on je bio namijenjen ženama koje posljednje tri godine nisu bile kod svog izabranog ginekologa. Znači, za one žene u dobi od 25 do 64 godine. No,
vezano za taj nacionalni program, u nas je duga tradicija oportunističkih pregleda, dakle pregleda gdje žene samostalno odlaze i vode računa o svome zdravlju, tako dok se ne uhoda i dok ne krene ovaj reorganizirani nacionalni program, žene i dalje bi trebale obavljati ginekološke preglede kod svojih ginekologa ili kod ginekologa kod kojih odu, ali da donesu informaciju svom obiteljskom, odnosno svom izabranome ginekologu, da bi tu informaciju mogao upisati. S druge strane, imamo i četvrti novi nacionalni program koji je u biti jedan od gorućih problema vezano za sijela raka. To je nacionalni program ranog otkrivanja raka pluća. On je kao sijelo i najčešći rak od kojega oboljevaju ljudi širom svijeta. Dakle, prvo sijelo raka u svijetu je rak pluća, zatim rak dojke, znači govorimo za oba spola, i nakon toga rak debelog crijeva. Što se tiče ovog nacionalnog programa koji je pokrenut, znači, za ranije otkrivanje raka pluća, osobe, u biti obiteljski njihovi liječnici, pozivaju na pregled niskodozni CT na radiologiju, eto konkretno u našu opću bolnicu Dubrovnik, i to se isto tako dogovara, jer postoje neki kriteriji koji moraju svakako biti zadovoljeni, da se radi o osobi koja je pušila ili prestala pušiti, koja ima kroničnu plućnu bolest, i naravno da se obradi u svoga obiteljskog liječnika i svakako se pita da li osoba želi sudjelovati. Dakle, ovdje nema apsolutno nikakve prisile, ali je svakako važno koristi ovakvog načina pregleda naznačiti pacijentima kada im se nudi ovakva usluga. Sve to je jedna vrsta prevencije. Rekli smo, je li se ona nešto promijenila sada, možda u ovo vrijeme koje se nalazimo, pandemije COVID-19? Nije. Pregledi se i dalje, što se tiče, znači, pozivanja, posebno vezano za nacionalne programe koji mi u našem Županijskom zavodu za javno zdravstvo provodimo, a to je nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke, popularno zvani MAMA. Pozivi i dalje uredno se šalju ženama na kućne adrese. Pripremljeni su pozivi za prvi mjesec 2021. godine i za nacionalni program ranog otkrivanja raka debelog crijeva. Ono što za ovaj drugi nacionalni program trebamo svakako reći, da mi smo sad završili u ovom četvrtom ciklusu pozivanja slanja prvih obavijesti, odnosno slanja testova na kućne adrese osobama koji su već prije sudjelovale. I ono što bi svakako volila naglasiti, da ljudi koji su dobili te testove na kućnu adresu, da nam ih vrate, da ih naprave, jer ovo je na neki način idealna prilika da u svojim kućnim uvjetima, dakle, ne moraju se izlagati, odlaziti, dijagnostičku pretragu raditi izvan svoga doma, organiziraju se i kroz 3 dana, uz upute koje su svakako dobili priložene u testiranju, obave to testiranje, i onda kada odu iz kuće obaviti nekakvu spenzu, kupovinu, samo ubace kuvertu u poštanski sandučić. Jednostavan proces. Je li vam se možda oni koji su dobili ta pisma javljaju da im nešto nije jasno, vi im stojite na raspolaganju, ili tako, u slučaju takvih situacija, ovih vas mogu nazvati, vi im možete pobliže objasniti ono što se nalazi i u pismu? Ma naravno, mi imamo naš besplatni telefon koji je otvoren tijekom radnog vremena, tijekom tjedna, za sva pitanja i za sve nedoumice. Tako da najčešće im bude malo nezgodno kako će sad oni to izvest. Jer u jednom od naših prethodnih razgovora opisivali smo bili točno kako taj postupak uzimanja samoga uzorka i testiranja ide. Pa ovim putem bi svakako bilo dobro zamoliti možda mlađe ukućane ili mlađe osobe da kontaktiraju svoje starije i da im objasne na neki način kako bi to mogli napraviti. A ako budu trebali dodatne informacije, uvijek nas mogu zazvati na naš besplatni telefon i razriješit ćemo sve naše nedoumice. Što se tiče samih rezultata testiranja, to je ono uvijek nekako na što ljudi
uvijek želiš što prije saznati rezultate, pogotovo kada se radi o ovakvim nekim stvarima i bolestima. Koliko dugo se čekaju rezultati? Rezultati se ne čekaju uopće dugo. Dakle, naravno da ovisi sve o pošti, ali do 4 dana kada se test pošalje, s nadom da će naravno i ta pošta kad dođe, uvijek se može provjeriti da li je test došao, do 5 dana dobiju rezultate testa. Ali moram napomenuti, kontaktiraju se samo pozitivni ispitanici. Dakle, oni kojima je nalaz testa pozitivan, jer im se onda dogovara kasnije, naravno u sljedećem koraku, kolonoskopski pregled prema raspoloživim terminima u Općoj bolnici Dubrovnik. Kakav je odaziv? Jao, teško pitanje. Odaziv bi uvijek trebao biti bolji. Trenutno je odaziv jako nizak u odnosu kako je to bilo u prethodnim ciklusima. Kada govorimo o nekakvom, recimo, poželjnom odazivu, trebalo bi se više od 65 pozvanih odazvati na sami test. A to je kod nas sad u ovom trenutku, znači, negdje ispod 16%. Tako da, ja bi uistinu voljela da ljudi ne shvate poziv na ovo testiranje kao, ako se testiram, odmah će mi nešto otkriti i odmah će to biti loše. To je samo jedan način na koji vi samima sebi, evo sad pri kraju godine kada i vodimo ovaj razgovor u prosincu, kada nekako sastavljamo listu želja za narednu godinu, možemo i sebi poželjeti nekako zdravlje i ovim sebi pokloniti jednu mirnu godinu i nastavak jednog mirnoga života. Jer i ove okolnosti u kojima se nalazimo će jedan dan proći. Tako, evo, kad smo spominjali, to su neke bolesti koje često puta znaju biti bez simptoma. I prođe neko vrijeme i onda, nažalost, nekad bude i prekasno. Prevencija je sigurno bitna upravo da se što prije otkrije, onda da i liječenje bude što uspješnije. Naravno. Kad govorimo o raku debelog crijeva, simptomi uznapredovalog raka, kao što je gubitak tjelesne težine, znači anemija, slabost, promjene pražnjenja stolice, znači pojava oku vidljive krvi u stolici, to su sve znakovi uznapredovale bolesti koju svakako treba, znači, kroz dijagnostički pregled, a to je kolonoskopija u ovom slučaju kad govorimo o ovoj bolesti, jednostavno vidjeti o čemu se radi. Da li je to neka dobročudna promjena od nekakvih hemoroida, da li nekakvih raspuklina, fisura, da li su tu u pitanju nekakva vrećasta proširenja, nekakvi divertikuli ili nekakav manja promjena izraslina na crijevima, kao što je neki polip koji u trenutku, recimo, uzorkivanja i uzimanja uzoraka ili napravio krv u stolici koja oku nije bila vidljiva. Dakle, mi pričamo o, znači, nalazima ovih testova koje mi šaljimo na kućne adrese osobama. Što znači ta krv u stolici? To ne znači odmah da je dijagnoza najgora, da se radi o raku, nego jednostavno o jednome znaku i simptomu kojeg bi trebalo razjasniti, da vidimo o čemu se tu radi. Tako, čini mi se nekako i onda kad se tako nešto pojavi, što se više posvetimo nekako tim nekim stvarima, onda možemo i saznati što prije našu dijagnozu. Rekli ste, možda to nekad može biti i nešto što nije možda toliko sada, ne zahtijeva neko daljnje liječenje, a opet možemo i puno napraviti ako upravo na vrijeme otkrijemo o čemu se radi. Da, jer kad je osoba bolesna, onda to više nije samo problem te oboljele osobe i njezine kvalitete života, nego ljudi koji se nalaze oko nje, njezinih najbližih, prijatelja, obitelji, znači radne okoline, ukoliko osoba radi, gdje se sve mora onda organizirati na drugačiji način. A liječenje zna biti dugotrajno kad je uznapredovala bolest u pitanju i ishodi mogu biti upitni.
Rekli ste da je sad i ovaj najnovi nacionalni program koji se pokrenuo rak pluća, rano otkrivanje raka pluća. Kako ili imate možda neke podatke sada, kakav je odaziv što se toga recimo nacionalnog programa tiče? Evo, tek je krenuo, ali... Pa tek je krenuo. Dakle, odaziv nemamo još koliki je. Planirani su pozivi po jednom manjem broju pregleda i to se sve uglavnom odvija mimo nas, Županijskog zavoda za javno zdravstvo. Dakle, direktna je ta, osobe, obiteljski liječnici upućuju u radiološki odjel, evo konkretno naše opće bolnice. Tako da još, evo, tek je krenulo pa ćemo vidjeti, ali se nadamo da ljudi koji su i pozvani da će odazvat se i obaviti pregled. Preventiva kao jedan od načina sigurno ranog otkrivanja bilo kojih bolesti, pa evo o kojima mi danas pričamo, zasigurno je jako važno. Rekli ste potpora obitelji, ne samo liječnika, nego i tu obitelj. To je nešto što je zapravo zajedničko, ili tako, u kojem svi trebamo sudjelovati. Je. Bolest koja god da je ona bila, u kojoj god dobi da pogađa osobu, bilo u dobi mlađoj ili radno aktivnoj ili starijoj dobi, podjednako utječe i na dinamiku života u obitelji. Mijenja je. Dakle, osobe se apsolutno moraju prilagoditi i svojem načinu života kakvog su imali, skrbi i pomoći bolesnoj osobi, moraju organizirati najbolju moguću skrb za tu osobu, a i onaj uobičajeni način života, od nekakve prehrane, od nabave pomagala koja se kod određenih bolesti koriste, do općenito načina života. I u svakom slučaju tu treba i jedna dobra psihološka podrška, a za svaku i psihološku podršku, evo, budući da dolazim iz Zavoda za javno zdravstvo, mogu reći da imamo i stvarno jako kvalificirane naše djelatnike u odjelu za mentalno zdravlje, kojima se svakako mogu obratiti za pomoć i za savjet. Tako da, evo, uvijek nekakvog izlaza ima. Nije zid i nije situacija u kojoj koja je bezizlazna. Pa iako kažem, okolnosti u kojima vodimo danas ovaj razgovor su izvanredne i malo je općenito ekonomsko-gospodarska situacija neizvjesna, pa može naravno i puno utjecati na mentalno zdravlje ljudi da, kad govorimo o preventivi, ranijem otkrivanju bolesti, odgađaju odlazak, odgađaju kod liječnika, odgađaju obavljanje preventivnog pregleda ili neki termin koji dobiju da bi obavili pregled. Da, nekako mi se čini da je cijela ova situacija i stres nekako, kako kod koga, ali u određenim situacijama i pojačao, što naravno uzrokuje i različite bolesti, sigurno jedan od glavnih simptoma, je li tako? Da, ali ovo što bi ja ponovno naglasila vezano za ono što mi sami možemo napraviti, a evo odnosi se na ove naše nacionalne programe, pogotovo za ovaj nacionalni program ranog otkrivanja raka debelog crijeva, da osobe koje su baš u ovoj dobi, znači od 50. godište, ove osobe koje su nam rođene 1945. godine do 68. godine, to su znači godišta koja su obuhvaćena ovim nacionalnim programom, ukoliko nisu radili, znači sam test stolice noaku nevidljivu krvu posljednjih godinu dana, ako nisu obavili kolonoskopski pregled u posljednjih 2 godine, da se odazovu, da zatraže testove koje ćemo im poslati na njihove kućne adrese, da obave testiranje ili da nam daju informaciju, da znamo i to zabilježiti u naš informatički program s kojim pratimo naše pacijente i naše korisnike, jer to je nešto što mi u Zavodu izravno radimo i na taj način izravno pomažemo ženama, konkretno i muškarcima, da im pomognemo da bolest otkriju na vrijeme, da je liječe na vrijeme i da se izliječe od te bolesti. Ovi nacionalni programi, evo recimo, dogodi se situacija da vam netko vrati nazad ovo pismo,
pošalje svoje uzorke, oni budu negativni. A bolest se i dalje, recimo određena bolest, i dalje se neki problemi javljaju. Što onda raditi? Bilo je i takvih slučajeva, naravno, jer, kažem opet, u trenutku uzorkivanja stolica u sklopu nacionalnog programa ranog otkrivanja raka debelog crijeva, promjena ne mora krvariti. I to u svakom slučaju je naznačeno na anketnom upitniku koji se šalje uz testove osobama na kućne adrese, ali nama je svakako važno i na tim anketnim upitnicima, ukoliko osoba ima uredan nalaz testa, a zaokružio je od simptoma da je imao, znači, i gubitak tjelesne težine i da je imao i krv u stolici, da je na svoje oči vidio ili bolove, svakako mi kontaktiramo obiteljske liječnike da ih pitamo da li su imali takve pritužbe i da li su imali takve simptome kod svojih pacijenata i ranije i jesu li ti pacijenti pregledivani. Tako da ono što je općenito za sve ove preventivne preglede značajno. Najčešće se odazivaju osobe koje već od prije imaju nekako razvijenu svijest o redovitim odlascima na preglede i skrbi o samima sebi. Jednostavno, kada bi ljudi shvatili poziv koji dobivaju na kućnu adresu kao poziv na neki rođendan ili kao poziv na nekakvo vjenčanje, takve pozive sigurno ne zanemaruju, nego uredno odgovore. Pa evo, možda paralelu sam napravila da osobe koje dobiju takav poziv jednostavno nam vrate odgovor, ukoliko možda ne žele, ukoliko ih je strah. Jer strah je najveći neprijatelj bilo kojem napretku, bilo gdje. Tako, možda strah od tog nekog pozitivnog odgovora, ali nekad ljudi sami nisu svjesni koliko im zapravo to upravo nešto može pomoći u daljnjem liječenju. Da, strah ograničava ljude, strah i za puno stvari. I rekli ste da čovjek na kraju i sam sebe može pomoći. Nije to jedna stvar oslonit se i na testove i na liječnike, naravno tu su da pomognu, ali treba i svoje tijelo osluškivati i pratiti nekako i gledati, a to često puta zaboravimo nekako. Pa evo, sad kažem, u posebnim okolnostima smo u kojima je puno toga promijenjeno i u kojem puno toga nije kako smo naučili imati. Dakle, jednu slobodu kretanja, druženja, sastajanja. Ono što svakako još uvijek možemo napraviti je uključiti tjelesnu aktivnost. Jer i ove nove preporuke Svjetske zdravstvene organizacije o minimalnoj tjelesnoj aktivnosti, tjedno ona bi trebala biti od 150 do 300 minuta kombiniranih vježbi. Pa ono što svi možemo napraviti koji nemamo nekakav tjelesni invaliditet ili poteškoću u kretanju, prošetati. Prošetati ako nije kišno, ako nije prehladno, da malo pokrenemo naše tijelo i da i naše misli malo okrenemo i drugim temama i sadržajima i evo, učinimo nešto dobro za sebe. Evo, sad nam dolaze i ti blagdani i obiteljsku trpezu, koliko god ona bila, s manjim brojem članova, treba nekako pripremiti za ove dolazeće blagdane. Oni će svakako biti drugačiji, ali to ne znači da uz jedan razgovor i uključenost cijele obitelji, koliko god oni fizički bili daleko, ne bi mogli nešto napraviti da zajednički evo dočekamo i tu novu našu godinu kojoj se svi radujemo i nadamo se da ćemo ovakvim uvjetima života u kojima se nalazimo i dovesti ih kraju i pokušati ovu pandemiju koja nas je sve zadesila staviti pod kontrolu. Nadamo se cjepivu pa da će ono dati rezultate. A naravno, nadamo se da će ovaj jedan program koji je u reorganizaciji nacionalnog programa, da će i on ponovno oživjeti i uvelike pomoći svim onima koji ga trebaju. Je, evo, u siječnju 2021. kao i svaki siječanj postoji Dan Mimoza koji je posvećen ženskom zdravlju i Europski tjedan svjesnosti o raku vrata maternice, pa ćemo nešto malo više i na tu temu onda govoriti. Dakle, to je u nacionalni program kod kojeg
žene vrlo jednostavnom metodom kod poziva na pregled kod svog ginekologa naprave, znači uzimanjem uzorka papa testa, bris i razmaz, znači na stakalcu gdje se može pogledati kakve stanice se nalaze na vratu maternice i s takvim pregledima se dalje mogu organizirati šta imaju raditi. Da li su to samo praćenja ili potreba za nekim drugim dijagnostičkim pretragama i obradama. Važno je reći za to sjelo raka, znači za rak vrata maternice postoji i cjepivo, devetvalentno cjepivo koje se svakako nije obavezno, ali je poželjno da se znači i dječaci i dječaci i djevojčice u završnim razredima osnovne škole i prvim razredima srednje škole procijepe. Tako da i u slučaju oboljevanja, jer HPV infekcija, dakle HPV humani papiloma virus je uzročnik i to njegovi znači ti zločudni maligni ovi serotipovi, genotipovi rade promjene znači na vratu maternice. Na taj način možemo pomoći našem tijelu da se zapamti sa imunogenim, znači stvaranjem protutijela i pamćenjem uzročnika koji nam je došao, ali ne kao živa vakcina. Napravimo odgovarajuću zaštitu da pomognemo našem tijelu da sama upala se sanira i zacijeli. Jer prirodni tijek znači, cijeljenja bolesti u slučaju znači, premalignih, prezločudnih lezija na vratu maternice spontano prolazi kroz 2 godine. Ali opet naravno da ovisi sve i o imunom tako statusu je osobe. I evo, zato i o tome bi trebalo svakako porazgovati. Naravno, bit će prilike. Vama hvala što ste došli i bili gošća naše emisije Zdrav grad, zdravog duha. Hvala što ste me pozvali i evo, svima želim zdravlja, najviše zdravlja. Hvala vam. A vi, dragi gledatelji, naravno ostanite uz program Dubrovačke televizije. Srdačan pozdrav!